Ali momci, vama se obraćam, igrači koji trenutno igrate bilo ovdje, bilo da ste igrati na nekom drugom mjestu, rad, rad, rad i samo rad čini igrač. Istina i talenat, ali bez rada talenat umre brzo. Zato rad imate, čini mi se, sadašnjega trenera. On je uzor, on je bio primjer. Ja sam Dinamovac, Bog zna otkada. 1959. postao sam član Dinama i bio sam stalno, osim kad sam studirao u Rimu, ali tada sam svakog ponedjeljka išao kupovati sportske novosti. Dakle, potpuno sam u sportu i dan danas pratim i sportske novosti, sve rezultate. Pratim i vas široko, ne ide nam više na utakmice, ne dopuštaju to godine, ni vrijeme, jer sam okupiran drugi. Ja vam čestitam ovu vašu večeru koju ste organizirali, ne znam točno sve detalje, ali znam da je s plemenitom namjerom da vi mladi ljudi ostvarite sebe kao igrače, a prije svega kao ljude, da vas kroz 20, 30, 40 godina, govori vama koji ste ovdje širokoga brijega, ili iz nekoga drugoga mjesta spominju, kao što mi danas spominjamo pokojnjega Šišmana, pokojnjega Duku, pokojnjega Mišu Pavlovića i tako dalje. Dakle, sport oplemenjuje čovjeka. I zato svaki čovjek uz ostalo treba bi se pomalo baviti sportom. Pratiti kako ti ljudi ostvaruju onake silne rezultate. Ja vas želim unaprijed uspjeh i vama pojedinačno, svakom sa svih strana i klubu kao klubu, jer vi ste treći simbol Širokoga Brijega. Naš samostan, naš samostan i crkva, naša gimnazija, zatim dolazite vi športaši, bilo košarkaši, bilo vi nogometaši. Neka vas Bog blagoslovi.